Svite slijede, čudesni učitelju, sedam biblijskih imena naznačuje odakle su. Tu je tvoja Galileja, svi su na nogama. Došli su i oni iz svetoga središta Jeruzalema i iz Judeje. Stižu i od stalnoga suparnika Edoma. I iz područja Onkra Jordana gdje su se prva plemena nastanila gdje je Ivan krstio i iz poganskih središta Tira i Sidona sav svijet bez broja. Tu su jer su čuli što radiš, za tolike si se pobrinuo, posvetio im se, bio im terapeut. Bacaju se na tebe bičevani nevoljom. Bacaju se predate vičući nečisti duhovi, vide tko si sine Božiji ali ti ponizan u skrovitosti ne bučiš, ne stavljaš sebe u središte, nego čuvaš glavnu tajnu, sve je u ocu. Nije dosta da te znam, da se bacam ničice, jer to i zloduh čini. Povuci se opet, spasitelju dobri, k moru mojega života. Na tvoju riječ, pripravljam lađu kao štit od udara i bezdana. Dodirni me danas utjelovljeni, pa da i bič koji me udara bude blagoslovljen, tvojom mukom posvećen, jer ti si za nas bičevan bio.